Ja sam Zana Čičin-Mašanska I imam 9 godina. Sad nekako osjećam kao da sam malo veća. Dok sam bila mala, onda sam htjela svima reći kao da imam 9 godina, da sam kao velika. Sad sam se odlučila da ću ja puno više učiti i da neću odgađati zadaću za sljedeći dan, neću je odmah pisati. Htjela bi biti učiteljica. To mi je lijepo, radila bi s djecom i prenosila svoje znanje na nekog drugog. Vidim se na faksu, na fakultetu za učiteljicu. Možda u Zagrebu, a ako bi bilo negdje bliže. Curica koja ide u prvi razred pa zavjetovala bi joj da se mora puno učiti i da ne odgađa zadaće i da sluša učiteljicu na satu. Ene starija samo 5 minuta od mene. Djed nije znao da će biti 2 curice, pa je kupio samo jednog, a ja sam usvojila tu krticu jer je Ena dobila jednog peseka od drugog djeda. Slično je to što se isto odjevamo, imamo sličan ukus u vezi jela ili tako nečeg. A još je različito naš glas. Mi se pronašamo pristojno, ali ne mogu baš točno objasniti, ali kao ona je više glasnija nego ja. Moja mama je dobra. Slično je to što oba dvije volimo barbike, ona dok je bila mala isto je obožavala barbike. A različito bi bilo naša boja kose, ona dok je bila manja imala je malo tamniju kosu od mene. A dečki mi se čine da onako ne priče o osjećajima, da su malo onako grublji od cura. A cura onako. često priče o osjećajima i onako, blage su prema dečkima i ne tugu se kao neki dečki. Ne smeta mi što postoje razlike, sviđa mi se zato što nekako bolje da niko nije onako skroz isti.